Velikan hrvatskog naroda i crkve, sveti Leopold Bogdan Mandić, umro je 30. srpnja 1942. Tri godine djelovao je u crkvi Gospe od zdravlja u Zadru od 1897. do 1900. kao ispovjednik i rektor kapucinskog samostana koji se nekad nalazio uz tu zadarsku crkvu. Branimir Buturić, župni suradnik katedrale Svete Stošije, kojoj je povjerena i briga o crkvi Gospe od zdravlja, upoznaje nas s nekim zanimljivostima o odnosu svetog Leopolda i te crkve. Crkva prije imala tu bočna vrata koji su išla prema samostanu, a gore je obris gdje su bila vrata koja su išla na kor i bio je mostić koji je vezivao samostan sa ovim korom, tako da su oni mogli u bilo koje doba dana i noći dolaziti u crkvu. Sveti Leopold osobito je častio Majku Božju baš kao Gospu od zdravlja. Leopold je zaređen za svećenika baš u crkvi Gospe od zdravlja u Veneciji. Zadarski nadbiskup Marijan Oblak proglasio je Zadarsku crkvu Gospe od zdravlja svetištem svetog Leopolda za Zadarsku nadbiskupiju 1978. godine. I dao je zadatak pokojnom slikaru Tomljenoviću Ivi da napravi njegovu sliku. On ju je napravio prema ovim bočnim prozorima, tako da nije ni sam znao, jer kad sam ja mjerio njega, 1,35 m je slika u prirodnoj veličini. U šali govorim da je sve podredio sebi. I ambon u crkvi iste je veličine koliko je bio visoki sveti Leopold. Da je isto tako 1,35 m. Ja gledam, moj sveti Leopolde, pa ti si sve sebi podredio. Htio sam staviti ovdje srebrne svijećnjake, velike. I, ali što, kad sam ih stavio, okrenem se, on padne. Sruši mi ovu i onda ja sam rekao, sveti Leopold ne želi nikakav sjaj. Biće mali, skromni svijećnjaci i tako se. Tako ja u šali sve se razgovaram s njim. Jel? U crkvi se susreću dvije osobe iz Zaljeva svetaca, Mandić i zadarski nadbiskup Zmajević koji je djelovao u 18. stoljeću. U središtu ovog svetišta Gospa zdravlja imao je želju biti pokopan nadbiskup Vicko Zmajević, koji je bio rodom iz Perasta u Boki Kotorskoj. U Drugom svjetskom ratu je bila bombardirana, tako da je čudom ostalo svetište nedirnuto, netaknuto. Kad je ova crkva točno prije 30 godina, ona je obnovljena ponovo kako ju je Zmajević bio oformio. Kad su otvarali ovaj grob uz njegove kosti, unutra je bio jedan ćup koji su zaključili da je to bio običaj donijeti zemlju iz rodnoga kraja. Crkvu Gospe od zdravlja svakodnevno pohode brojni gospini i Leopoldovi štovatelji. On je najbolji, najjači ispovjedaonik i on je Hrvat. On je važan za nas jako i volimo ga i nezaboravan. I volim ići u crkvu, to je meni lijek, moj spas i sveta priča, sveta ispovjed. Zato je i Leopold Mandić za to odgovoran. Leopold je govorio da se u Italiji osjeća kao u krletki, jer je njegova duša preko mora. Volim svoj narod i želja mi je da narod moj živi u miru, slobodi, u ljubavi.